ispijanje kave kao omiljeni hrvatski hobi svidio se i Leoni. Desetljeće života u Zagrebu donijelo je dašak nove kulture. Leona danas živi kao prava Zagrepčanka. U Zagrebu uvijek ima vrijeme za kavu. Ima vrijeme možda malo hoda po Ilici. A mi radimo do 5 i nakon 5 mi odmah može radi nešto svoj hobi. Bog susjeda. Kako ste? Dobro sam. Imam sada intervju. TV. Ja sve znam. Ovo regije. Osjećam se kao Zagrepčanka, ali ljudi uvijek govorim sa mnom englesko zbog moj lita. To ne volim. Leonu se najčešće može sresti na Britanskom trgu. Ondje je njezino lice prepoznatljivo. U turističkoj agenciji u kojoj radi, ali i u lokalnim pekarnicama. Ipak, kod Hrvata joj jedna stvar nikada neće biti jasna. Teško za mene naći restoran. Je svugdje kafić, kavu, kavana. Ja mislim, ljudi u Zagrebu ne jede ručak. Zašto sve samo popiti kavu, bez jesti. Što ste si kupili sad? Burek. Nije burek. To je burek. Ne. Što je to? To je pogačica. A nije burek? Nije burek. Aha. Ja već imala ručak. Imala palačinke. Jedan posjet Opatiji bio je dovoljan. Radeći u turizmu stigla je do Zagreba, gdje je i ostala. Život u Hrvatskoj čini je sretnom, jer kaže ima vremena za svoje hobije. Slobodno vrijeme, u Kini je nezamisliv pojam. I popunio gdje se ti bijele točke. Mm-hmm. Nema confident za mene za crtanje. Igram se. Ja sam igram kao na vrticu i crtam i igram. Leona nije izgubila dijete u sebi. Nije izgubila ni kineski dio identiteta. Ja imam nešto kulture iz Kine. To ne mogu izbaciti i ne volim izbaciti. Naprimjer, možda pijem čaj svaki dan i ne volim tako puno sečer. I volim kineski hrane. Ljubav prema prirodi iskonska je kineska potreba, jer priroda podsjeća na dom, a u Zagrebu zelenila posvuda. Samo uživaj u životu i slušaj ptice. Ovdje je u gradu, ali mi imamo park prirodni. To nije iz radioa. To je prirodno. Marijana, slatka mala Marijana. Umjesto prirode, Leona nešto drugo podsjeća na dom. Malo je slično, isto zgrada, Kina je komunistički država, isto takve zgrada, jako slično. Što su zgrade u Zagrebu isto komunističke? To je izgrada kao komunističke grade. Iz svoje zemlje u Hrvatsku ponio samo najbolje. Želju za radom i naravno trikove za učenje matematike. Evo, svake i bojena sada. Evo, kada ko pobjedi, onda dobit će sve. Našla? Pa, sam! 7 minus 10 jednako 3, 3 puta 2 jednako 5. 6. A 6 i 6 puta 4 jednako 10. Bravo, bravo. On je pobjedio. Gle. Moji djece kada u škola, oni kada broji, ona je sve, ove najmladije, sve ove prste. Kada preko 10, onda se noga treba izbrojati. Ja se zove Juha, imam 6 godina.
Ja sam Iha, imam 10 godina. Ja se zovem Voha, imam 9 godina. I koji od vas najbolje priča hrvatski? Ja najviše znam pričati hrvatski. Juha, Iha i Voha imaju poteškoća s učenjem jezika, kineskog jezika. Iako rođeni u Hrvatskoj, još uvijek uče osnove obaju kultura. Prije, kada u prvi razred, kada nije dobro govori hrvatski, onda oni se malo nesporazumi sa kolega iz škola. Ali sada već drugi razred je već puno bolje. Leon je hrvatski naučio u samo 3 mjeseca, uz pomoć okoline, od Bjelovara preko Osijeka pa sve do Đakova. Naposljetku završio u Zagrebu, a sve zbog hrvatskog nogometa. 1998. bio je svjetski prvenstvo nogometa u Francuskoj. Ja sam vidio Hrvatska dresove sa crveno i bijele. Kotkica, onda ja sam zapamtio Prošnički, Davor Šuker i Boban. Ja sam imao sreće da dva puta sam vidio Luka Modrić kod aerodrona i kod hotela. Ja gažem da, bok Luka, on se iznenadio, on kao neko bozov, ali Kinez i priča Hrvatska, on se iznenadio. Ja gažem, Luka, ja sam tvoj fans. Obiteljska rekreacija. Ovako nešto u Kini bi bilo gotovo neizvedivo. Prekovremeni rad mnoge je Kineze potaknuo da pobjegnu od strogog režima i nađu vremena za brojne izlete u prirodi. Jer upravo je priroda mjesto gdje pronalaze svoj mir. Popodne kada je lijepo sunce, onda jede kada drga malo na kavicu. Nekada je to bila Kajzerica, a danas je Jankomir. Mjesto na kojemu obitava najveći broj Kineza. Ovdje se nalazi najveća kineska veleprodajna trgovina, koja broji 80-ak trgovina. Od galanterije do obuće i odjeće. Ja bih kad odrastem otišao bih u Kinu. Zašto? Želim u Kinu jer pa ovdje ne znam kaj ću raditi i tak da. Uplašeni Kinezi bježali su od naših kamera. Intima im je važna stvar, čak i u biznisu. Hrvatska otvorenost i dalje je neobjašnjiva za 500 Kineza koji žive u Zagrebu. Kineske trgovine postale su rijetkost. Izvor prihoda treba tražiti u inovacijama. It's hard for us to survive here, but we are still happy. I really want to know more or just feel more of your life. Alex je u Zagrebu tek 2 godine, a godinu dana otkako je otvorio Čajanu, kineski kafić. Za njega je čaj smisao života, a život u Zagrebu jedinstveno iskustvo. Hrvati su, kaže, sušta suprotnost Kinezima, nikamo ne žure. The people really have a very strong sense of enjoy life. Hrvati su sve što Kinezi nisu, glasni i ekspresivni. Zbog ovakve hrvatske naravi, Alex ne želi doma. Za Alexa je Hrvatska važan dio života, ali samo dok se može prehraniti obitelj. Posla je za Kineze sve manje. Kada ja u mirovinu, kada mirovina, onda Ja bi vratio u Kini, ali kad god može još raditi, onda ja ću biti tu. Jedino će pred smrt Leon poći u Kinu. Takvi su običaji. Leona s druge strane želi da se njezin pepeo pospe po Jadranskom moru. Iz uprave Mirogoja rekli su nam da ne znaju je li neki Kinez pokopan na groblju. Ne vode evidenciju prema narodnosti. No misterij o tome da Kinezi ne umiru upravo je riješen. Već znam jednu osoba, on je umio ovdje i on je sada u Mirogoji. Mm-hmm. Da. Ja sam bila, kako se kaže ovo? Sprovod? Da. Aha. Da. Posljednjih godina Kinezi sve više napuštaju Hrvatsku. Teško je dobiti radne dozvole, a ni Hrvati više nisu vjerni kupci. Restorana i trgovina sve manje. Plaće niske, a cijene visoke. Uvjeti koji ne obećavaju. Ali sjećanje na Hrvatsku, nešto što ne zaboravljaju.